najviše to pitao, to je pitanje politike mirovina. Dakle, vidjeli smo kako se HDZ nabacuje brojkama, meni je to nevjerojatno bilo da nisu zapravo izračunali koliko treba povisiti mirovine, a da bi one dakle, došle u određeni odnos prema prosječnoj plaći. Naime, mirovine, realne mirovine, su u mandatima Andreja Plenkovića pale u odnosu na prosječnu plaću. Dakle, bez obzira što su u nekakvom apsolutnom iznosu rasle, one su u odnosu na prosječnu plaću manje nego što su bile 2015. i 2014. godine. I što jednostavno znači daljnji pad standarda života naših starijih sugrađana i sugrađanki. To je i zato što HDZ je imao cijelo vrijeme politiku krpanja i davanja nekakvih tu i tamo dodataka ili nekakvih pomoći itd. I time mirovine pretvaraju socijalnu kategoriju. Mirovine nisu socijalna kategorija, to je zarađen novac koji su ljudi zaradili kroz svoj rad, radeći 30, 35 ili 40 godina. Dakle, to je njihov novac, a ne novac kojim država daje kao milost. Dakle, naš plan je povisivati mirovine u njihovom osnovnom dijelu, dakle u onom osnovnom iznosu izračunu, koji onda, kada se povisi, zajedno sa polugodišnjim usklađenjima, koja zakonski mora se raditi, jel? To su usklađenja, dakle, i sa rastom cijena i sa rastom prosječnih plaća koje namiravamo raditi, u 4 godine, kroz ta redovita povećanja, dolaze do kraja 2028. godine do 67% prosječne plaće u Republici Hrvatskoj. Dakle, mi smatramo da je to cilj. Znači, nije cilj reći povisit će se za 100 eura ili 150 eura, jer ti 100 eura i 150 možda neće značiti ništa ako će inflacija biti visoka, nego moramo govoriti o tome koji je odnos zarađene penzije u odnosu na prosječnu plaću. I on, evo po nama, ne smije nikako biti manji od 67% u 2028. godini.